Srijeda je navečer, dragi naši, pozdravljamo vas u još jednoj emisiji Puls Libertas televizije. Večeras je s nama predsjednik gradskog vijeća grada Dubrovnika, Marko Potrebica. Dobar večer, dobro nam došli. Dobar večer, dobro vas našao. Evo, po prvi put u našoj informativnoj emisiji i nekako je običaj na samom početku da napravimo priču o našem gostu u studiju, pa nema razloga da tako ne počnemo i večeras. Pa evo, dragi naši, u minutama koje slijede doznaćemo od početka do kraja tko je Marko Potrebica. Marko Potrebica rođen je u Dubrovniku 20. siječnja 1979. godine. Magistar je politologije, a bio je kratko vrijeme član Hrvatskog bloka. U HDZ je ušao u svibnju 2013. godine, te je bio HDZ-ov vijećnik u gradskom vijeću. Potrebica obnaša niz funkcija, član je i osnivač Udruge mladih Naš dom, voditelj projektnog tima izgradnje studentskog doma, asistent i predavač na sveučilištu u Dubrovniku, član upravnog vijeća Lučke uprave, predsjednik veslačkog kluba Neptun, ravnatelj studentskog centra, a od srpnja ove godine i predsjednik gradskog vijeća. Evo, vraćamo se u studio Libertas televizije. Emisija Puls može sad počet. Za sve vas koji vjerujem da vas je bilo u manjini, da niste znali tko je Marko Potrebica, malo smo vas educirali na početku. Pa evo, idemo na samom početku. Marko, čut, kako je biti u ozbiljnoj politici? Pa dobro, što se privikava, znate. Jedan osjećaj kad to gledate na televiziji, jedan osjećaj biti gradski vijećnik, jedan osjećaj je kad sam dobio priliku i odgovornost da predsjedim gradski vijeće. I to je nevjerojatno, ja sam bio aktivni gradski vijećnik, ali kad promijenite nekako poziciju, treba vam jedna, dvije sjednice da uđete u rutinu, ali sama činjenica da na dnevnoj bazi možete i donositi odluke i realizacije nekih projekata za koje ste, kao, mogu da tako reći, obični građanin koji nije u politici, razmišljali kako bi trebali raditi. Sad imamo priliku zaista nešto konkretno i kvalitetno raditi i s tim sam iznimno zadovoljen. Napisala sam si barem taj dio na papir. Ja čak i nisam znala da ovoliko funkcija Marko Potrebica obnaša. Ovako, dakle, predsjednik Hrvatskog studentskog zbora, to je bio početak, je li tako? To su izbori bili, da. Ok, Udruga mladih je Naš dom. I to je bilo. Koje godine? Pa to je vezano. To je bio moj početak mojeg aktivizma. Znači, ja sam, zajedno s mojim kolegama, bio nezadovoljan koliko ispita možemo prenijeti tu na Pomorskom fakultetu sljedeću godinu. I potrefilo se da su studentski izbori bili. Nismo mi ni to znali. Da bi išli u studentski izbor je, znači, predstavničko tijelo studenata i mene su kolege izabrali. Možda sam bio najglasniji tada. I nekako slijedom toga krenio sam raditi nekakav projekt u području sporta, nekako je sport bio fokus mog interesa i nakon toga sam vrlo jednostavno došli izbori i kažu sad se bira na veleučilištu u Dubrovniku predsjednik svih studenata. I mene su kandidirali. I tu sam na skupštini dobio podršku, te nakon toga smo na izborima u Zagrebu. Su kolege sa drugih hrvatskih sveučilišta u biti prvi put ukazale čast nekome iz malog sveučilišta, odnosno malog veleučilišta da može biti. Eto, tako je krenuo moj neki put. Neki su rekli, to je bio već prvi korak da ti završiti u politici. Eto, to je put. A Naš dom u Mokošici, udruga, nju smo napravili jer smo htjeli pritisni grad da nam izgradi igralište u našem domu. Bilo je 140 članova, mi smo radili nekakve društvene akcije, čitili taj prostor, to svi koji u Mokošici znaju. I na neki način smo izvršili pritisak, grad je napravio igralište u Mokošici, a mi smo niz godina iza toga uspješno radili malo nogometni humanitarni turnir. Eto, to je nekakva veza. Ali više nisam tu. Ima novih ovih funkcija. Evo, ja ću sad to na broja redom. Dakle, ravnatelj studentskog centra Dubrovnik, voditelj projektnog tima izgradnje studentskog centra, asistent predavač na sveučilištu Dubrovniku, član upravnog vijeća Luke Dubrovnik, predsjednik veslačkog kluba Neptun i, onako kako smo vas najavili, predsjednik gradskog vijeća grada Dubrovnika. Čovjek bi rekao puno titula za jednog čovjeka, jel? Ma ja kad sam to sad sve ovako čuo kako ste vi nabrojili, ja sam se zaista prepojao. Ovo bi rekao, je li točan kad naš, jes, jes, vi ste apsolutno dobro. Zašto sam se prepojao? Jer će naši sugrađani reći, ovo koliko je ovaj uzo funkcija, ovo je još jedan tipični političar. Međutim, evo, ja sam predsjednik Neptuna već 5 godina, ja sam dijete Neptuna od 1992. godine i veslanje je dio mog identiteta.
nekako najbolje me znaju Neptunaši i moji prijatelji iz Mokošice. Znate, kad vas ovi drugi vas pročitaju, naši sugrađani pročitaju u novinama, pa na osnovu nekakve impresije, bez direktnog kontakta, stvore neki sud. Znači, ja se iznimno ponosam, međutim, motor Neptuna realno nisam ja kao predsjednik, nego naš tajni gospar Maro Kapović, koji, recimo, pošteno 95% obveza operativnih radi. To mi ne oduzima vrijeme. Što se tiče moje funkcije ravnatelja studentskog centra, to je moja profesionalna dužnost. Ja sam biran na javnom natječaju. Studentski centar je ustanova Sveučilišta u Dubrovniku i samim time, pošto Sveučilište u Dubrovniku gradi studentski dom kojim će upravljati studentski centar, ja sam voditelj projektnog tima, to je u sklopu mojih dnevnih aktivnosti. A što se tiče mjesta u Lučkoj upravi, na to se iznimno ponosan. Ponosan sam, zbog činjenice da sam bio, mogu reći, prvi gradski vijećnik koji je u gradskom vijeću progovorio o štetnosti netransparentnog natječaja turško-francuskog konzorcija kojim su trebali 40 godina vladati lukom. Drago mi je da smo dobili podršku i pravno mišljenje koje je ukazalo da to nije dobro, da smo uspjeli obraniti luku Dubrovnik od tog štetnog utjecaja i da sam bio dio toga. Na to se iznimno ponosan. A što se tiče činjenice da sam gradski vijećnik, samim time kolege su mi dali povjerenje da mogu biti predsjednik gradskog vijeća, tako kad to malo razložimo. A u međuvremenu ja sam magistar znanosti iz područja politologije, doktorant sam na doktorskom studiju iz područja komunikologije i ukazala mi se prilika kad je kolegica na sveučilištu napredovala više zvanje, da mogu biti asistent profesoru Maldiniju, a to je prilika koju možete dobiti jedan put u životu, a podučavanje rad s mladima, to je vezano, ali nemam, imam jedan sat tjedno. Tako kad to sve razložimo, nisam multipraktik, imam jasno definirane. Vidim, onda trebate malo ono škicat, što bi rekli, ono, ne znate točan raspored. Pa ne znam kako ste vi nabrojili, teško je reći, ali kažem, mogu reći da sam zaista zauzet od ujutro, od 7 kad vodim djecu u vrtić do navečera, u tom imam dijelu, onda najviše pati obitelj i ubica najviše dužan u obiteljskim obvezama doma, ali hvala Bogu, evo, supruga izuzetno dobro nadoknađiva. U mene nije ono 3 kantuna od kuće, nego 4. Eto, mogu ovako javno priznati da eto, uvijek da bi nešto stigli morate negdje nešto izgubiti. A to je tako, normalno. To vam je situacija. Dakle, kao predsjednik gradskog vijeća grada Dubrovnika, naravno tu su ime HDZ-a. Zanimljivo je da ste tek 2013. se učlanili u HDZ. Pa jesam, moji su vam svi u HDZ-u još od osnutka. Pa moram i ja, jel? Ma nije, HDZ zauzima politički spektar koji je dio mog identiteta. To je neka demokršćanska narodnjačka stranka sa jasnim pitanjima po pitanju nacionalnih pitanja, pa i pitanja socijalnih i svih onih pitanja koja čine identitet jednog čovjeka. Bio je samo naravno trenutak kad se odlučim za politički angažman. Smatrao sam da u politiku treba ući kad ste se već formirali. Ja sam u trenutku ulaska u HDZ već 8 godina bio ravnatelj studentskog centra. Završio sam visoke škole u tome trenutku i smatrao sam da mogu nešto pridonijeti. A s druge strane, čekao sam trenutak kad će HDZ se vratiti onom izvornim postulatima. To je služenje javnome dobru. Nisam bio u potpunosti zadovoljan. Ma mogu reći, apsolutno bio sam nezadovoljan prethodnim mandatima. Ja se ne bih vraćao u prošlost da sad otkrivam toplu vodu pa kažem moji prethodnici u HDZ-u nisu dobro radili, a mi smo genijalci. Ali činjenica da nisam ranije se uključio u HDZ je izraz nezadovoljstva tadašnjim vodstvima na raznim razinama. Dobro, tu mislite konkretno na Dubravku Šuicu, Frana Matušića, na tu konstelaciju tadašnje vlasti u gradu? Pa ja sam mislio i od nacionalne priče, vidite gdje nas je gospar Sanader doveo. Pa s druge strane nisam bio zadovoljan ni apsolutno ni modelom kako je HDZ upravio gradom Dubrovnikom po pitanju ono što je meni bitno, to su zaštite javnih interesa. Ali s obzirom na to vrijeme koje je prošlo iza nas, kad se stvorena mlađa ekipa, gospar Pezo, današnji gradonačelnik gospar Franković i cijela plejada mladih ljudi, vi danas kad dođete na gradski odbor HDZ, onda ćete vidjeti da su to ljudi od 35 do 45 godina, ljudi koji mogu dati ovome gradu, ali nisu sudjelovali u ničemu što bi ih dovodilo u pitanje. I ono što je važno, mi se nismo zakružili u neki krug mladih ljudi, postoji niz naših starih stranačkih kolega koji su tu još od 90. godine, pa evo vidjeli ste kako lijepo gospar Ivo Jelić, koji je bio prvi predsjednik gradske organizacije, a danas
je predsjednik kluba utemeljitelja, jedno vrijeme nije sudjelovao u radu Hrvatske demokratske zajednice, kako je lijepo neki dan govorio i gradonačelnik o cijeloj mladoj ekipi, jer je upravo to ono što su ljudi kad su osnivali Hrvatsku demokratsku zajednicu kao sredstvo stvaranja Hrvatske države imali kao misiju vodilju. Ali naravno, mi smo velika narodna stranka, imamo puno članova i moguće protekom vremena devijacije u ponašanju koje nisu prihvatljive. Eto, ja se nadam da ćemo mi našim primjerom pokazati kako to treba biti. Imate i sad sigurno, pa rekli bi, problema sa starosjedijocima u Dubrovniku i Županiji od strane HDZ-a, jeli? Jeli vam zamjeraju previše? Zašto nisu oni tu? Zašto nekako se ne obazirete na njih koji su tu već 30 godina i tako dalje? Pa mi smo demokratska stranka. Mi svako dvije godine imamo, i odnosno četiri, imamo unutarstranačke izbore. Svi, i brojna smo stranka. Mi u gradu imamo 1500 članova. Svaki član ima pravo kandidirat i mi ne gledamo ili netko došao kao ja, recimo 2013. ili primjerice kao moj kolega Pezo koji je došao negdje tamo 96. godine. Mi smo došli u onome trenutku kad znači smo... Znači on tek u srednjoj školi već krenuo? Ne, on je, mislim da je Pezo sa recimo 18-19 godina se uključio u Hrvatsku demokratsku zajednicu, ali bitno je da su nam načela ista. Da smo imali istu viziju i razvoja grada, ali istu viziju djelovanja u politici. To je vrlo važno. Koji su naši identiteti, a to je prije svega javno dobro. I mislim da je gradonačelnik Franković to vrlo dobro pokazao i par mjeseci svoga mandata. Jer smo se jasno postavili prema svim onim gorućim problemima koji su tištili ovaj grad i mi smo ih naslijedili. Kako ste, mislim, pretpostavka je da ste u dobrim odnosima s gradonačelnikom, ali ono, u čemu se ne slažete? Pa mi smo prvi suradnici. Gospodin Mato Franković, naš gradonačelnik, je predsjednik gradske organizacije. Ja sam potpredsjednik, gospodin Pezo je potpredsjednik. Nema veze, gospođa Marija Tahvadula, tako je. Mi smo u dobrim odnosima već od 2000. godine. Tako da je to jedan dugi niz odnosa. Ako bi mi o svemu isto mislili, onda bi jedan bio suvišan. Ili bi cijeli gradski odbor bio suvišan. Naravno da mi o svim točkama razgovaramo i prijeporima u gradu. Razgovaramo i na gradskom odboru i na predsjedništvu, a i na ovim kavama prijateljskim i druženima. Naravno da ne mislimo o svemu isto, ali važno je kad dogovorimo određene aktivnosti, onda idemo naprijed. Ako insistirate primjerice na nečemu u čemu imamo različiti stav, ali to je zaista minorno, ja sam primjerice evo, smatrao da možda do ponoća treba dopustiti glazbu na javnim površinama. Gradonačelnik je pozvao neke druge europske gradove, smatrao da je to 23:30, znači 11:30 uvečer, ali mislim to su zaista minorne razlike. Ali ono što je nama bilo recimo i u tom mjeri zajedničko, to je ograničavanje nereda koji smo naslijedili u gradu po pitanju javnih površina, izvođenja glazbe, teroriziranje naših sugrađana, a ovo su nijanse. Znači mi u krupnim stvarima se ne razlikujemo. Dobro. Sad ste rekli da nije ni dobro, niti je normalno da se u svemu jednako razmišlja o svakoj temi. Pa vamo se sad dotaknuti oporbe. Ima li Dubrovnik uopće oporbu? Ima. Dubrovnik ima oporbu. Ona će biti i kvalitetna i glasna. To su naši kolege vijećnici koji nisu imali privilegiju da ostvari tako dobar rezultat da bi mogli formirati većinu u gradskom vijeću. Međutim, ono što je činjenica da je prvi potez gradonačelnika i ono što smo mi radili i predlagali do sada na gradskom vijeću nije, osim politikanata, kakvih nažalost ima u svakom vijeću, pa ima i u nas, koji su a priori protiv svega, nije moglo ozbiljnu oporbu, ozbiljnu propitivati odluke koje su bile dobre. Jednostavno su do sada odluke koje su dolazile na gradsko vijeće su nastale kao plod promišljanja, kompromisa, razgovora i jasnih definiranja javnih politika. Mi za sada sve ono što smo komunicirali u predizbornoj kampanji kao naše smjernice djelovanja pokušavamo pretočiti u javne politike koje ćemo predstaviti gradskom vijeću. I mi smo za te javne politike dobili mandat. HDZ ostvario najbolji pojedinačni rezultat od 1994. godine. Mi imamo 10 mandata. S našim koalicijskim partnerima, Dustrom i DDS-om, imamo 16, ali ako ste primijetili u našem djelovanju, mi želimo uključiti i druge. Sa sve pametne, kvalitetne i dobre predloge u interesu grada, mi smo otvoreni za razgovore. To ste primijetili recimo na rebalansu proračuna. Možda u medijima dio malo nije primijećen jedan važan detalj da je gradonačelnik u svom obraćanju jasno poručio, prihvatili smo sve amandmane od oporbe. Ja vas pitam kako ćete onda, ako su sve prijedlozi, ideje koje smo cijenili kao dobre, u interesu grada, bez ičega da smo mi sad rekli imamo ruke, odbit ćemo prijedloge kandidatske liste Srđe grada.
Ne, oni su prihvaćeni jer su ljudi napisali dobre kvalitetne prijedloge koji će donijeti napredak određenim područjima gdje su oni to predlagali. Prema tome, mi nismo isključivi i zato je oporba djeluje na način da bi možda neki promatrač zaključio da oni ne postoje, ali oni su itekako aktivni. Sa rebalans proračuna, recimo, održali smo niz sastanaka, 3 puta odbor za proračun i financije, to se nije nikad prije dogodilo. Gdje mi razgovaramo i pokušavamo usuglasiti što više stavova. Ali nikad ne izbjeći ono što jasno imamo, to je krajnji cilj prilikom donošenja neke odluke. Dobro. Došlo je vrijeme i za našu rubriku koja se zove Vox Populi. Znači, građani će pitati nešto, evo, predsjednika gradskog vijeća, pa u Vox Populiju idemo na prvo pitanje. Da li grad Dubrovnik namjerava sufinancirati program zapošljavanja koordinatora volontera, jer već postojeći program zapošljavanja pripravnika ne zadovoljava pravne stvarne potrebe udruga na području grada Dubrovnika, kao što su Dusab i Lukjernica, zato što su sve te mjere koje već postoje na temelju javnih radova namijenjene uglavnom mladim ljudima, jer, na primjer, osoba koja bi bila prava za taj posao ne može se zaposliti zato što svi ti kriteriji koji su već navedeni ne zadovoljavaju njihove potrebe. Evo, čuli smo prvo pitanje naše sugrađanke. Možemo se složiti da je bilo vrlo konkretno i konstruktivno, pa da čujemo. Pa dobro, naša mlada sugrađanka je, kako se ja ne varam, aktivna u pitanju civilnih udruga i zna da grad Dubrovnik sufinancira volonterski centar. Što se tiče samog sufinanciranja volontera, grad Dubrovnik ima uspješan program sufinanciranja pripravnika ili u gospodarstvu ili javnome sektoru. Međutim, nije postojala posebni odjeljak za financiranje volontera i o tome se da razgovarati. Ako postojeći program nije dobar, mi ćemo ga naprijediti. Idealno bi bilo da nadležnom upravnom odjelu s kojim sinjorina surađiva uspješno na niz drugih volonterskih programa napiše nam prijedlog odluke, mi ćemo razmotriti u slučaju da imamo adekvatna sredstva, naravno da ćemo promijeniti program, jer upravo u kontaktu s građanima možemo vidjeti gdje su naši neki programi loši, kako ih možemo naprijediti. Ok. Vox Populi, drugo pitanje po redu. Grad Dubrovnik imao je savjet za razvoj civilnog društva, ili zvalo se vijeće. Tom tijelu je, savjetodavnom tijelu je istekao mandat, novi se nije sazvao. Zanima me da li dobri primjeri u Križevačkoj, recimo županiji, gdje je to tijelo zajedno sa gradskim vijećem kreiralo strategiju za razvoj civilnog društva, dakle jedan dokument koji obvezuje obje strane i nudi jedan osmišljen razvoj. Dakle, da li grad planira ponovo raspisati poziv i sazvati jedno takvo tijelo? Vraćamo se ponovno u studio, evo da čujemo odgovor i na drugo pitanje. Isto možemo reći bilo vrlo konkretno. Pa isto konkretno gospođa radi također u udrugama. Istina je da je istekao mandat postojećem vijeću za razvoj civilnog društva. U tijeku je raspisivanje javnog poziva, nakon toga gradsko vijeće će sukladno svojim ovlastima imenovati novo vijeće. Mi želimo dijalog, vijeća su upravo prostori gdje se određene politike mogu kreirati i to ćemo definitivno raditi. Može gospođa evo pratiti novine sljedeću sa Temanu ili konu iza i bit će objavljen natječaj. Evo, nešto se vrlo konkretno i dobilo kao odgovor. I treća sreća, rekli bi, čak u ovom pitanju imamo i 2 u 1. Pa čujemo što je naša sugrađanka pitala. Pa evo, ja sam htjela pitati zbog čega i dalje ima toliko divlje gradnje, silnih kuća, apartmana. Dakle, izgradi se kuća za 2-3 dana danju noću i onda je to jedan monstrum koji stoji dok opet, mislim, prvo građevinska inspekcija kasno djeluje, napravi se zgrada i onda stoji, ne znam, godinu dana ili kraće i to je jako ružno vidjeti. Ali inače, mislim, grad sve više gore i gore izgleda jer nema nikakvog urbanističkog plana, dozvoljava se ljudima da grade na divlje i da bi im se na kraju odobrilo da ta zgrada stoji. A isto tako, mislim da je marina u Lapačkoj obali, Marina Frapa, devastirala komplet Lapačku obalu
i prekrila svim onim nadstrešnicima i lijepe zgrade, prvenstveno onu vilu, ne mogu se sad sjetiti kako se zove, i da je ono prevelika marina u odnosu na malu obalu koja je prati uzduž. Evo ga, na to želim. Ponovno smo u studiju. Evo, kako ste mogli vidjeti i čuti, sugrađanku našu je zanimalo što je s divljom gradnjom, a ujedno evo, imala i dva pitanja. Riječ je o Marini Frapi. Uglavnom, nekako se konkretno htjela osvrnuti na sve što nije lijepo, a građevinski je narušeno, barem prema njenom mišljenju. Ma, gospođa je u pravu. Jedna od frustracija, pogotovo nama koji smo u politici, je nemoć kad vidite divlju gradnju i kad vidite sporost institucija, pritom mislim na građevinsku inspekciju i na sve ona rješenja i sudove koji bi trebali te stvari uklanjati iz grada. Ono što mi možemo raditi, a to je da prijavljivamo konkretne slučaje. Ja ću vam povezati drugo pitanje što se tiče Marine Frape. Osobno sam, a i gradonačelnik, je uputio građevinsku inspekciju nakon pritužbe stanara Slapatske obale da po njihovom mišljenju su svi izašli izvan okvira dozvoljene građevinske dozvole, prijavili smo navedenu investiciju da se utvrdi činjenično stanje. Druga stvar što smo napravili, naložili smo da se ukloni zidić koji je priječio na ulazu u marinu parkinge. Moje mišljenje o Marini Frapa je da će ona u ovakvom opsegu, dimenzija, a izgledu, nije nikad smjela dogoditi u gradu. Ali je činjenica da grad Dubrovnik u samome postupku izdavanja dozvole nije sudjelovao iz razloga što Marina je već od 200 vezova ili 201 vez izdava direktno se u Zagrebu u resorno ministarstvo graditeljstva. Kad vidite kako ta marina danas izgleda sa onim inovacijama u obliku nadstrešnica koje su s područja Gruža zaklanjaju i vizure onih starih ljetnikovaca i kuća, meni to izgleda kao da se neko prstom uvode u oko. Jer sad je jako teško sa pozicije koje obnašamo objasniti našim sugrađanima da mi s tim apsolutno veze nemamo, da smo podjednako nemoćni. Dakle, ne može se ništa napraviti? Apsolutno ništa. Znači, građevinska inspekcija će, ja sam poslao požurnicu, mi je dužna odgovoriti temeljem zakona o pravu na pristup informacija, ne činjenici da sam ja predsjednik gradskog vijeća, što su utvrdili, što su poduzeli. Ako je sve po građevinskoj dozvoli u skladu s propisima, onda možemo samo njurgetati. Meni se ne sviđa. Meni se zaista ne sviđa i zato je važno da javnost bude uključena prilikom svih budućih investicija kako se takvi projekti u gradu ne bi radili. Ali nije taj projekt odobrila niti bivša gradska vlast, niti sadašnja gradska vlast, niti ko u gradu, isključivo nadležno ministarstvo. A dobro, mislim, isto je čudno, jeli, kad je u našem gradu nešto, da baš grad nikakve mogućnosti nije imao. Tako, ja znam da je to jako teško objasniti. Grad Dubrovnik je napravio upu Gruškog akvatorija gdje je predviđena bila marina. Ta marina imala iznad 200 vezova i cijeli procedura se prebacila u Zagreb. Ja sam u jednom razgovoru jasno rekao da većina odluka koje se donesele u Zagrebu imaju u Dubrovniku negativne posljedice, s odnima raspravlja, jer nisu onom nužnom pažnjom. Jedno je zadovoljiti samo formalne zakonske uvjete, a drugo imati nužnu pažnju što ta investicija u prostoru znači za grad. Ja mislim da, s obzirom kako to danas izgleda, da nije zadovoljena javni interes te priče, ali evo, ostaje nam vidjeti kada dobijem očitovanje građevinske inspekcije, naravno da ću ga objaviti. Svakako, evo, moramo se osvrnuti na lučki terminal kojeg evo, svi nekako iščekujemo. Ne znamo što je sad s njim, kakav će biti. Znamo da ga, što se tiče koncesionara, više ga nema, je li tako? Evo, 9. ovoga mjeseca je prošao rok mirenja. Koncesionari nisu dostavili upravnome vijeću lučke uprave neke nove okolnosti ili nešto što smo mi propustili prilikom utvrđenja činjenice da se nisu stvorili formalno-pravni preduvjeti za sklapanje ugovora o koncesiji. Koncesionar uvijek bio potencijalni. On je bio, zamislite, jedini ponuditelj koji je želio izgraditi terminal u gradu. Investicija je bila u dijelu javnosti maksimalno napuhana. Samo rješenje koje je odabralo na javnom natječaju je bilo nedostojno grada.
postalo tu njih drugih problema o kojima ja danas mislim da bespredmetno razgovara. Dovoljno reći da je Hrvatska komora arhitekata uskratila broj kad su vidjeli na koji način je privatni investitor proveo postupak odabira. Ma ono što je bilo ostavit ćemo iza sebe. Vjerujem da će koncesionari biti nezadovoljni ovom odlukom, potencijalni koncesionari, te da će pokrenuti arbitražni postupak na kojem smo uvjereni da mi stojimo dobro. Znači da su argumenti koje je Lučka uprava zastupala i upravno vijeće cijelo vrijeme takvi da smo donijeli dobru i pravovaljanu odluku. Međutim, terminal u ovom milionom obliku se treba graditi, mi smo se jasno odredili, a danas razgovaramo o modelima, da grad Dubrovnik bude ključan dionik tog procesa. Jer s jedne strane zračna luka je javna, u vlasništvu države, županije, grada i općine Konavle. Sličnim modelima treba definirati i terminal, na taj način kontrolirate i morski i zračni ulaz u grad, a to je vrlo važno ako želite upravljati destinacijom, turizmom, jer je činjenica da je naša infrastruktura zagušena, to naši sugrađani vide ne samo ljeti, nego i devetom mjesecu, imate niz problema koji se vezivaju na to. Naš često govore da smo kritični prema nekim državnim institucijama, primjerice, ili državnim tvrtkama, primjerice Croatia Airlines. Pa evo, vi probajte sad kupiti kartu, pa ćete vidjeti koliko će to izaći. Evo, ja sam išao u Zagreb u petak, trebao sam ići u petak jutro, avion je pun, oni zaista dobro rade. Znači, ja nisam uspio kupiti kartu, nego sam išao četvrtak u 4.20. U 4.20 nije bilo slobodno mjesto u avionu, znači ja sam dobio mjesto, ali mislim avion je bio pun. Moja povratna karta, znači četvrtak, a petak sam se vraćao, bila 1460-70 kuna. Da. I sad ako je to normalno, onda ćemo mi šutati, ali mi upravo dižemo glas jer su nas ugrađani birali da rješavamo probleme. I evidentno je da s Croatia Airlines, evo se kao imenovana nova uprava, treba sjesti i određeni broj karata rezervirati za stanovnike grada. Jer što vama vrijedi subvencija od 250 kuna za povratnu kartu ako ćete vi platiti 1500 kuna avion do Zagreba? Znači, ali... Ma znači vam kao kap u moru, jer vi smo grad uveo subvenciju, to izreklamirao, više potrošio na reklame nego na subvenciju, a Croatia nas poskupila karte. I to je priča. I ono što mi trebamo... Ne mislite ukidati tu subvenciju? Ne mislimo je ukidati, naravno. Osim ako se uspije dogovoriti aranžman s Croatia Airlines da dogovorimo fiksne cijene za određeni broj letova koji će onda biti puno niže od ovima od kojim sam sad govorio, tako da ćemo onda razmisliti o svrsishodnosti tog modela. Ali u proračunu za 2017. i za 2018. su planirana sredstva. Ali kažem vam, gubi se smisao jer kad vi vidite broj i cijene koje naši sugrađani plaćaju i ukupni broj koji koriste te karte, onda vidite da je zrakoplovne karte su dostupne srednjem i bogatijim slojima Dubrovčana. I sad ja vas pitam koliko je opravdano, to je moje razmišljanje, o tome nismo razgovarali još u gradskom vijeću, niti da li ja vam govorim koliko opravdano da primjerice sugrađani koji mogu priuštiti sebi Zagreb i lete u Zagreb da bi primjerice obnovili garderobu, a s druge strane pratnja osobi koja je teško bolesna plaća punu tu kartu. Zar nije socijalno bolje ljudima kojima je zaista potrebno platiti cijelu kartu, koji nemaju, koji imaju opravdane razloge da lete, nego davati 250 kuna a plaćamo karte po 1500 kuna. Znači, negdje u tim razgovorima s Croatia Airlines treba... Teško ćete stati s tom ukraj, znate to. Naravno da ćemo teško, ali mi smo tu da rješavamo probleme. Mislim, mi možemo reći to će biti teško se dogovoriti, to je državna kompanija i onda sjesti svako malo energeta. Mi ćemo otvoriti razgovore i vjerujem da ćemo naći odgovarajući model. Jer puno je bolje, recimo, da je 35 karata po avionu, 24 sata prije dostupno građanima s prebivalištima, našim sugrađanima, znači ljudima s prebivališta iz grada, 35 karata da imate, one se iza toga na listi čekanja mogu prodati u komercijalnom dijelu drugima, da vi imate povratni let do Zagreba za nekih 750 kuna ili jeftinije. E onda je to prava mjera, jer ta se let sufinancira sa nekakvih 30 milijuna kuna državnog novca, javnog novca, a vi ne možete kupiti jeftinu kartu. Odnosno, možete koliko mjeseci unaprijed. A mi smo produžili turističku sezonu koliko smo je produžili i ljudi kad planiraju putovanje, oni ga planiraju, naši posjete, naši turisti koje volimo vidjeti, mjesecima unaprijed.
isto vi pretpostavljam kad negdje putujete, rijetko kad ono danas do sutra putujete kao što mi moramo za Zagreb. A sve ako ima neki kontakt sa Zagrebom radi, zna da vas pozovu, dobijete poziv za neki ili poslovni sastanak ili u doktora, ne daj Bože, ili mi sad po ovim ministarstvima, to vam je ono 2-3 dana prije. I onda vi ne možete kupiti normalnu kartu. Znači, to je 1400 do 1950 kuna. Evo, govorimo o zračnom prometu, pa moramo se dotaknuti zračne luke Dubrovnik. Što nam je sa novom upravom? Što će biti s direktorom? Pa evo, koliko znam, natječaj je u tijeku. Ja osobno imam izuzetno pozitivno mišljenje o radu gospodina Rokatolića. On je bio na čelu tima koje je osigurao značajna financijska sredstva financiranje putem europskih fondova. I sam znam koliko je to teško, ali kad vidite da druge zračne luke to nisu uspjele i da je Zagrebačka zračna luka figurativno rečeno pala preko noći u nekoj koncesiji gdje su preko noći dignute naknade po prijevozu putnika i nekakvi drugi modeli. Mi možemo biti ponosni na sve ono što je zračna luka na čelu sa direktorom Rokom Tolićem napravila. Moje mišljenje je da on dobro radio svoj posao, ali pričekajmo da se okonča postupak. Grad Dubrovnik nema većinski udio, država. Pri tome da bi Roko Tolić ja osobno stojim pri tome da je Roko Tolić... Mi nemamo nikakvih nesuglasica niti sa zračnom lukom, niti sa gospodinom Rokom Tolićem. Znači, gospodin Roko Tolić ima moju punu podršku za obnašanje dužnosti koju obnaša. Jer ponavljam, nije lako bilo i voditi i dovesti u grad Dubrovnik jedan tako značajan europski projekt. Naravno da je i vlada i vlade prije toga su podržale taj projekt, ali vjerujte mi da nije bilo lokalne inicijative, da nije bilo spretnosti menadžmenta i uprave zračne luke, onda oni ne bi imali što podržati. Prema tome, mislim da sam ja tu kristalno jasan. Što nam je s Lokrumom? Lokrum je naša javna ustanova. Ne znam u kojem smjeru, ne znam u kojem smjeru evo, mislite. Evo, recite vi nama. U svakom smjeru nas interesira. Ako mislite da je Lokrum dobro radio, da ima puno posjetitelja, što je logično, da je naša zelena oaza, da ima krasnu povijest dobro, i blistavu budućnost. I blistavu budućnost. Recite ono što ne znamo. A evo, ne znam što ne znate. Ko će nam biti novi ravnatelj rezervata Lokrum? A bit će novi. Pa evo, pitam. Gledajte, upravno vijeće koje smo imenovali će napraviti analizu rada i poslovanja Lokruma, izvijesti gradonačelnika. Iako predsjednik gradskog vijeća u samom tom postupku ne sudjelujem, ali gradsko vijeće imenuje potvrdit će. Mi ćemo napraviti sve konsultacije i vršiti uvid u poslovanje. Ono što je vrlo važno, reč o svakom pojedinačno direktoru i ravnatelju ustanova koje smo zatekli u prilikom preuzimanja odgovornosti. Nekakvo skeniranje njegovog posla, evo, konkretno govorimo o... Pa recimo da je bilo za sada toliko puno obveza i tekućih stvari i bitnih problema za grad koji smo naslijedili, a mogu vam ih i nabrojiti, da sami rezervat Lokrum nije bio na dnevnom redu. Pričekali smo prije svega da upravno vijeće kojem smo dali povjerenje da obavlja svoj posao, napravi analizu. Znate zašto se smijem? Ćemo... Recite. Zato što je upravno vijeću, što je nekako to bilo u javnosti i začuđeni su većina ljudi bila, da ne rečem skoro svi, je i, jeli, gospod Perović. Gospod Pero. Znamo kako to onda nekako, jeli, funkcionira. Kako mislite? Pa mislim na gospoda Tevšića koji je ravnatelj... A mislite da su oni dvoje dobri ili nisu to? Pa što vi mislite? Pa evo, ja ne znam za njihove privatne odnose. Ja pretpostavljam da gospod Pero kad je pitao da... bi on volio biti u Lokrumu. On mu je dao podršku kad je bilo imenovanje u gradskom vijeću, kad je on bio član. Pa dobro, u politici jedan dan date podršku, drugi dan ne date podršku. Ja ne mogu komentirati, naravno, što je gospod Pero mislio u tome trenutku, to ćete vi njega pitati. Ja znam da je gospod Pero rekao da on voli prirodu, pa onaj, stalo mi je od očuvanja zaštite okoliša. To je bio vjerojatno njegov motiv ulaska u Lokrum, pa ćemo vidjeti. Mislim, ne treba se skrivati za činjenice da koalicijskim sporazumima odgovorne preuzimanje i političke odgovornosti znači preuzimanje odgovornosti za tvrtke i ustanove i u kulturi i u komunalna društva i rezervat Lokrum. Znači, temeljem dogovora koji smo imali prilikom formiranja koalicije, gospod Perovićan izrazio želju da bi volio biti dionik upravnog vijeća. On je jedan od, para mi se, 5 članova, po ničemu presudan, ali ima najjači medijski publicitet. Tamo je primjerice i Zoran Obradović koji je to obnašao i u prošlom mandatu ostao i ovome. Znači da smo pokazali
poštovanje prema nekom kontinuitetu za koje je gradonačelnik ocijenio svojim imenovanjem da je dobro. Tu je recimo doktor Vokaun i niz drugih kvalitetnih ljudi. Ali ono, kad stavite gospara Pera radi njegovog imidža i mogu reći i javnosti koja ga pozna, onda to izazove buru. Upravno vijeće će skenirati stanje sukladno svojim ovlastima, izvijesti gradonačelnika i mene kao predsjednika gradskog vijeća. Iako situacija u Lokrumu bude loša, onda ćemo mijenjati. To je vrlo jasno. Dobro, kraj godine je blizu. Pa, evo, pa dobro, to kraj godine ili 21. je sasvim sve jedno. Znači, nema onoga što se pokušalo imputirati. To je politički linč. Nego sagledavanje realne situacije i djelovanje. Jer, evo, kad bi govorili o političkom linču, jer to je, pretpostavljam, je bila smjer da ne pričamo o prirodi zaštiti, nego nažalost uvijek od onome drugome. Gospod Mario Tevšić je u primjerici kad se oglasalo o koaliciji nacionalno s HDZ-om bio protiv i para mi se da je sad predsjednik Glasa ili kako se zove ta nova stranka, ne mogu ih više pratiti. Znači, hoću vam reći, nismo se mi rukovodili činjenicom da su naši politički protivnici na izborima naši neprijatelji, nego smo realno analizirali stanje. I ako smo u nekoj tvrtci zatekli stanje koje upućuje na određena kaznena djela, onda je sukladno svojim ovlastima gradonačelnik ujedno predsjednik skupštine o tome obavještavao nadležne o tom slučaju, u slučaju nekih gradskih tvrtki, državno odvjetništvo. Evo, pred kraj smo emisije, pa da čujemo u kakvim ste odnosima sa cehom ugostitelja. Pa ja sam osobno u dobrim odnosima, nemam svima, ne znam. Mislim, nezadovoljni su s ovim odlukama, pa sa jeli, zatvaranjima, sa, mislim, uopće ja, ne želim sad komentirati jesu li u pravu, nisu li u pravu, nego ja, evo čisto kako koordinirati ja to sve. Ja u potpunosti, gradonačelnik ima, po informacijama koje imam, redovne sastanke, nadležni pročelnici kontaktiraju. Može li se više kontaktirati ako je potrebno? Naravno. Kako su, na primjer, reagirali na ovu sad s posljednjeg gradskog vijeća odluku da se do 11.30 mora? Čitao sam jedno priopćenje, para mi se da nisu nešto pretjerano sretni, ali to je bilo za očekivati. Gledajte, ako ćemo mi provesti naše obećanje, a to je uvođenje reda, koje smo kreirali u javne politike, to je ovaj pravilnik, onda činjenica da dionici koji su dobro prolazili u sustavu nereda u gradu ili drugačije vizije razvoja grada. Ne bih rekao nereda. Neko imao viziju da je normalno da do 2 eure vam lupa ispod prozora i da se nakon toga sele, nemam pojma, u disko klub ili da je normalno da u neke ure vi možete staviti dodatne stolice, a ja ne mogu jer mene gledaju i tako dalje. Ta vizija je napuštena. Vizija koju smo mi rekli građanima, to je grad po mjeri građana. I ona je u sebi sadržavala jasne odrednice. I meni je jasno da će, ako gradonačelnik, a hoće, provede odluku od 80% manje onih štandova na javnim površinama sljedeće godine, oni pulta na pilama i onih onoga makazina, ne znam koji bi bolju riječ to rekao, da više neće biti. Činjenica je da će oni ljudi koji su od toga živjeli, koji su zaposlili nekoga, biti nezadovoljni jer su izgubili mjesto gdje će prodavati. Oni će naći druge videove prodaje. Pazite, mi smo jedan put agencije, znači zna se što su agencije. Agencija, imate prostor, imate minimalne tehničke uvjete, voditelja poslovnice, imate jedan ozbiljnu stvar. Mi smo napravili na pilama, da ne uvredim svakoga ko je tamo, ali 5-6 agencija na pultu od 40, 50, 60 cenata sa 5-6 ljudi i jednim laptopom. I oni prodavaju sve od igle do lokomotive. Možete izvirati avio karte, kupi žičare. Znači, nisu oni tamo došli ono što je bilo prvotno pretpostavljeno zamišljeno da prodaju neku svoju djelatnost, recimo kajake ili neku turu neku po gradu i to. A što je s onim korisnicima, ispričavam se, s onima što su dole na peskariji? Reducirat će se sve ono javne površine koje su na prostoru grada Dubrovnika. Međutim, kad spominjete samu peskariju, pretpostavljam da mislite ovu peskariju našu gradu, tako. I onaj dio, on je u nadležnosti županijske lučke uprave. To vam je zanimljivo. Znači, ispod onoga Volta i onaj dio što je Austrija napravila uz more, onu rivu, ispred gradske i tamo gdje se prodavaju oni izleti za brodovi, gdje gospodin Hajdar Hođić ima taracu, to nije u nadležnosti grada. Znači, morate tu podijeljenu odgovornosti. Znači, nas dragi sugrađani, ako ima problema tamo, županijska lučka uprava je adresa. Hoću vam reći da je to pitanje nadležnosti. Ono je zašto je nadležan grad. To je uvala.
znači šetnicu uvali. Uh-huh. Hoćete li mi reći da su oni štandovi koji izgledaju kao rugle? Ja sam uvali, mogu reći, u grad idem, nažalost, najčešće poslom. A uvalu idem s djecom šetat. Pa ćete mi reći da ove na vrh uvale i ono što je bilo nad uvale, oni štandovi koji su ruglo grada i način da vi gosti prolaze, a vi tamo vićete ovo. Razumijete, nije dosta, nisu svi. Ima tamo krasnih, jer ja često sjednem, onda ima onaj mali, ima kafe, da ga ne reklamiram sad, pa ima ono malo za djecu igra, ja često sjedim i promatram na što to izgleda. Ima tamo krasnih ljudi. Ima tamo ljudi koji su ambasadori dubrovačkog turizma. Ali u globalu to je loše i ne pripada tu. Ok, hoće li se to uniformirati ili skroz izmaknuti? Odluka će se donijeti, ali ja osobno sam za uklanjanje. I vi ne možete uvesti red ako počnete odustajati od glavnih smjernica. I bit će nezadovoljnih. Ja očekivam 2018. godine da će naš medeni mjesec sa svima u gradu završiti, karikativno. Malo sam se našalio što se tiče medenog mjeseca, ali onda kad počnete vući poteze, jer u nas su ljudi skloni, svi bi reforme, ali prvi ja ne bi da reforma krene od mene. Znači, svi su za to da treba biti red u gradu, da ne smije puno javnih površina, da ne smije biti previše stolova, ali kad bi sad krenuli pitati ugostitelje ko će se odrekni dva stola, svi bi rekli onaj susjed, znaš, on ti je stavio preko ovoga, ovaj preko onoga. To ne ide. Znači, mi moramo donijeti jasne mjere i što je važno, te odluke se moraju provoditi. Znači, ne može komunalno redarstvo u gradu Dubrovniku prema jednima postupati, prema drugima ne postupati. A ja odgovorno tvrdim da nema tih koje će gradonačelnik ja osobno čuvati. Sad točka na i za kraj, kažete i pretpostavljamo. Evo, kako i vi kažete, gradonačelnik, općenito se taj dojam steknuo, dakle, od 1.1. kreću ove loše mjere za vas, što bi rekli, za one koji su, eli, dionici tih svih mjera koji se tiču njih, dakle, od štandova do bilo čega, ugostitelja i tako dalje. Nećete više biti u medenom mjestu s građanima, jer na takav način. Pa onda vam sigurno i mediji kao takvi će biti ili naklonjeni ili neće biti naklonjeni. To su kanali, jeli, informiranja ljudi koji su, jeli, s jedne i s druge strane. A zašto tako kažem? Zato što na gradskom vijeću predzadnja, mislim da je bila točka, ili 27. po redu, jest bilo, pa recimo, onako laički financiranje medija ili poticanje pluralizma i kako smo mi to, raznovrsnosti i tako dalje. Dakle, pravilnik novi ste izradili. Na koji način? Ajmo sad ovako u kratkim crtama da i naši gledatelji mogu, mislim, ja se bavim medijima, vi neposredno, pa znamo o čemu se radi. Da, ja ću vam u kratkim crtama, prije svega, mi ćemo sve 4 godine biti u medenom mjestu s građanima, ali nećemo s interesnim skupinama. To je bilo važno. Znači, vjerodostojni, moramo donositi teške odluke. Ali interesu građana, interesu javnosti, to je ključna stvar. Što se tiče pravilnika za medije, pa mogu se pohvaliti da smo mi drugi ili treći grad u Republici Hrvatskoj, imaju 128. Mislim da je Zagreb. Jeste li vi u biti uzeli primjer Zagreba? Ne, mi smo ga doradili. Ok, ali je prema uzoru na tali. Želili smo urediti nešto što je omiljena igračka političara. Uh-huh. I možda vam to sad paradoksalno zvuči, vam to govori jedan političar. S obzirom na ovaj moju dimenziju da se neki način bavim komunikologijom medijima i putem Sveučilišta Dubrovniku, ali nekako mi je to i kroz kampanje koje smo radili nekako područje moga djelovanja. Onda smo zaključili da nije dobro da je taj sustav bude netransparentan. Kako je sustav do sada funkcionirao? Bivši gradonačelnik bi ostvario određeni odnos sa medijima, to ste vidjeli na pisanju, neki su bili zaista Sjeverna Koreja, ne prozivajući nikoga, i vi ste imali tajne ugovore koji su potpisani za medijsko praćenje rada gradonačelnika i gradske uprave i vi na kraju godine to u ukupnom svijestu medija niste znali. Ono što po mom dojmu, kad sam analizirao te ugovore, ne želeći ih naravno iznositi u javnost, stvarajući nekakve tenzije među medijima, to nije dobro, sam zaključio da u biti čini se da ste imali 2 zaposlena i da ste imali ono one man show na nekom portalu i čini se da ste primjerice, evo, vi znate vjerovatno koliko je uloženo truda, vremena i novaca u jednu produkciju kao što je vaša televizija, da to nisu isti ekvivalenti i da je jako teško u jednome natječaju to sve spojiti u jedan natječaj. Mi smo napravili prva stvar, gradsko vijeće će na prijedlog gradonačelnika donije proračun, u njemu će pisati sredstva za praćenje rada gradskog vijeća, gradonačelnika, političkih stranaka kako funkcionira u gradskom vijeću, svih onih tema bitnih kulture i svih onih sektora koji su vrlo važni, pa njegovanje našega govora. Sve neke stvari
i raspisat ćemo natječaj koji će se imati 4 natječaja. To je televizija, to je internet, znači portali, to su tiskani mediji kao jedan već arhaizam i njih treba posebno poticati iz razloga što je činjenica da će oni izumrijeti za koju godinu. Osim Glasa grada, to vam je valjda. Glas grada će ostati, da. I radiji. To su 4 različite kategorije. Ali vi ćete, evo, možemo na vašem primjeru, da ne bi druge spominjali, se javiti na onaj natječaj za koji smatrate da je vaša core business, znači da je vaša glavna djelatnost. A činjenica da imate, rekste, novine i činjenica da imate portal, vam... I televiziju. I televiziju. Mislio sam da vam je televizija glavna, to sam logikom išao. Televiziju. Glavni je nama i Glas grada. Ok, televizija. Okay. Vi ćete se sami, znači, u sklopu novaca koji ćemo mi odrediti, ja vjerujem, recimo, ćete svi javiti za televiziju, to je nekako moje ovako uvjerenje s obzirom na ono o produkciji koju sam, koju sam govorio. Ovo drugo će biti bodovano. Znači, nećete se javiti na 4 kategorije, nego ćete biti financirani stvarno transparentnih javnih sredstava sukladno kriterijima u kategoriji gdje se nalaze i drugi mediji. Ono što je nama važno, važno je da vidimo kolika je vaša dostupnost, koliko su realni pokazatelji vaše gledanosti, imate li zemaljske signale, nemate li, jeste li dostupni svim našim sugrađanima, niste li dostupni. To su sve parametri. Kakvi su vaši sadržaji koji objavljivate, je li oni promiču, znači, s jedne strane toleranciju, raznovrsnost, dajete li primjer nacionalnim manjinama, dajete li njima prostora. To je sve onaj pluralizam. Jer mi ne želimo, zašto je ovaj pravilnik važan? Mi ne želimo ekskluzivno pravo nas političara da bi mi sad nešto financirali iz gradskog proračuna, da bi bili 24 sata u vašoj emisiji. Ne, ne, to ne. Znači, mi vama želimo javno i transparentno, za uslugu koju pružite, to nije subvencija, to je razlika između nas i Zagreba. Grad Zagreb po svojim kriterijima sufinancira vašu djelatnost na osnovu sadržaja koje ćete vi objavljivati kao programska rješenja. Mi smatramo da vas ne sufinanciramo, mi iznimno cijenimo vaš rad medijski i vi nama isporučivate uslugu. To je razlika između nas i Zagreba. A mi ćemo to raspisati putem javnog natječaja sukladno Zakonu o javnoj nabavi. Znači li to javni natječaj biti jedan za cijelu godinu ili svaki mjesec? Ne, taj natječaj će biti godišnji natječaj gdje ćete se vi sukladno kriterijima koje ćemo vam razraditi i poslati, prijaviti za određene kategorije, ispunjavajući određene kriterije, mi ćemo vas bodovati i na tome će transparentno se znati da ćete vi na ime toga i toga, naravno, da ćete na mjesečnoj razini davati izvješće kad potpišemo ugovor u ispunjenju. Teoretski gledano, da vam to klikiram, vi ste potpisali godišnji ugovor, ali taj mjesec niste proizveli niti jedan sadržaj temeljem koji ste potpisali ugovor. Znači, niste izvršili uslugu, naravno da nećete moći dobiti sredstva na osnovu mjesečne rate. Isplaćivat će vam se mjesečno, na taj način ćete vi dobiti stabilnost, ali ćete biti neovisni o politike na način da ćemo mi vama kreirati vaš sadržaj. Vi ćete slobodno promišljati, pita pitanja kao što ste ostalo danas sasvim otvoreno, imali priliku pita pitanja, nemam pojma, i o gospodaru Peru i o bilo čemu drugome. A ne da se mi dogovaramo prije emisije zato što vas grad financira pa se mi onaj ugovor koji niko nije vidio rasparamo. Ne, ne. Mi želimo neovisnost i poticanje medija, ali želimo s druge strane destimulirati činjenicu koja se događa u gradu, da dva vaša novinara, primjerice, sutra se naljuto, to stvara je portal, i onda oni počnu pisati, jer mi imamo najveći broj portala i medija općenito po glavi stanovnika u Republici Hrvatskoj. U Evropi, ako niste znali. Pa evo, nisam znao za Europu. Ako je Europa, a onda ja to dozvoljavam. Ali kako u Sportskom savezu, vi 4 godine trebate kao sportski kolektiv ostvarivati rezultat u gradu da bi ušli na financiranje grada, tako i ovdje vi trebate opstati na tržištu da bi ušli u sustav financiranja. Jer inače će nam se dogoditi da ćemo svima dati malo, a na taj način to ni na koji način nije dobro. Jer nema ni tih sredstava neograničeno. Znači, to je vrlo jasna poruka. A u svakom slučaju, da. Evo, naše su minute bile ograničene. Moramo se pozdraviti, došli smo do samoga kraja. Evo, puno sreće, naravno, u godini koja je pred nama i pred vama. Zasigurno vas očekuju, pa rekli bi boli, neki rezovi, evo sami ste ih najavili, a pretpostavke su, ako bude sve ono obećano iz predizborne kampanje, imate puno posla, evo, od 1.1. Tako odmorite sad 12. mjesec. Hvala vam lijepa. Mi onaj letak iz kampanje držimo u kancelariji i gradonačelnik i ja i lagano oštrikavamo što smo izvršili, što nismo, jer to će biti naša legitimacija za sljedeći mandat, a to će doći vrlo brzo. Tako je. Evo, dragi naši, vjerujemo da vam je ova legitimacija, da tako kažemo, što se tiče emisije Puls, bila od
ugode za uho, barem ako ništa drugo. Nadamo se da smo bili zanimljivi i svakako budite s nama i za tjedan dana u novom izdanju emisije Puls. S nama je danas bio predsjednik Gradskog vijeća grada Dubrovnika, Marko Potrebica. Laka vam noć i doviđenja.